Više od 200 antifašista iz udruga Primorsko-goranske županije okupilo se jutros na tradicionalnom druženju na Platku, a sve s ciljem, kako sami navode, oživljavanja tradicije druženja između Gorana i Grobničana. Podsjetiću vas samo da je u strašnim vremenima Drugog svjetskog rata, posle onoga što se događalo tu, posle potkuma, posle svih onih razaranja, onda su Grobničani našli utočište u Gorskom Kotaru. Tamo je bilo nekoliko logora rezerviranih i sad je, evo, tradicija se nastavlja. To je, mislim, 10. ili 11. susret gdje se oživljavaju uspomene na to. Domaćin druženja je Udruga antifašističkih boraca i antifašista općine Čavle. Evo, mi se okupljamo barem kao domaćini treću godinu ovdje na Platku. Inače se druženje antifašista održava već od 2009. godine. Vrijeme nam nije baš sklono, ali mi se ne damo. Želja vruća, srce junačko i evo tu smo se okupili. Drago nam je da su ovdje i Gorani, i Krčani, i Novi Vinodolski, pa zapravo cijeli prsten riječki, tako da nas ima negdje oko 200-tinjak. Primorsko-goranska županija, se naglasio Erik Fabijanić, diči i ponosi svojim antifašizmom. Zahvaljujući kvalitetnim udrugama koje njeguju tu tradiciju, povijest i sjećanje na Drugi svjetski rat, na partizani, na antifašističku borbu. I dobro je da se takve djelatnosti i aktivnosti ne samo prate, nego i potiču, zato da ne bi isključivo se samo sjećali povijesnih događaja iz Drugog svjetskog rata, nego zato da bi se i mi antifašisti zajedno i družili. Nakon tradicionalnog druženja na Platku, antifašisti Primorsko-goranske županije ovoga će mjeseca obilježiti još nekoliko povijesnih datuma. 8. rujan, kada je dan kapitulacije Italije, odnosno 13. kada su donesene nadaleko poznate rujanske odluke.